Ajde, ajde, što je UNESCO proglasio Bećarac nematerijalnim kulturnim dobrom, su organizatori i današnjeg 10. Bećarfesta. To je udruga za promicanje i očuvanje šokačke baštine Šokadija iz Babine Grede i odmah na samom početku za svih proteklih 10 godina truda, rada, zalaganja da Bećarac postane ono što jeste, da zauzme mjesto koje zaslužuje, treba im zapljeskati za sve to. Šokice i šokci iz ove naše lijepe slavonske hrvatske šokarije. Ovdje smo došli slušati izvođače, čuvare baštine našeg naroda, naše stoljetne baštine, i na meni je, jer niste došli slušati mene, a i tako mi imate prilike slušati svaki dan, da kažem da sam ovdje došao sa radošću i zadovoljstvom. I da ću doći opet ako bude sreće i vremena, potrudit ću se da bude. Ovime Bećarfest proglašavam otvorenim, zdravi bili i veseli, živjela Babina Greda, živjela Hrvatska šokadija.